Jedan za drugim nižu se europski projekti Strojarskog fakulteta u Slavonskom Brodu. Posljednji u nizu dolazi iz IPA 4 programa lokalne inicijative za poticanje zapošljavanja i jedan je od 4 aktivna projekta na fakultetu ukupne vrijednosti 10 milijuna kuna. S obzirom na okolnosti i evo, krizu koja nije samo u Hrvatskoj nego u svijetu i nemogućnost dolaska do nekih sredstava stražene stavke državnog proračuna, ti europski novci, oni su nam na raspolaganju i evo mi se iskreno nadamo da ćemo u tome biti još uspješniji u vremenu koje je ispred nas. Trenutno još radimo 2 projekta i to je, rekao bih, već maksimum naš s obzirom na ljude koje imamo i ponosni smo na to. Projekt je vrijedan 215.000 eura, od čega Europska unija sufinancira najveći dio, odnosno 171.000. Cilj mu je povećanje mogućnosti zapošljavanja, a samim time i porast broja zaposlenih. Ciljana skupina, nezaposleni inženjeri strojarstva i studenti završnih godina. Ako pogledate kurikulum strojarskih fakulteta, ne samo našeg fakulteta, nego općenito fakulteta u Hrvatskoj, činjenica da je jako malo ili ni malo znanja iz područja poduzetništva. Želja je bila da se kroz ovaj projekt to promijeni. Možda je teže promijeniti ili promjene napraviti u formalnom obrazovnom sustavu, pa nastojimo kroz ovaj neformalni obrazovni sustav, dakle putem projekata, putem ureda za cijelo životno obrazovanje koji će biti jedan od ciljeva ovog projekta, upravo olakšati tim mladim ljudima stjecanje tih odgovarajućih znanja koji će im kasnije omogućiti olakšati zapošljavanje ili samozapošljavanje, jer smisao je potaknuti i samozapošljavanje. Nekoliko je partnera u projektu, jedan od njih Hrvatski zavod za zapošljavanje koji se kao partner redovno uključuje u ovakve projekte. Vi znate da u ovom projektu nisu samo nezaposlene osobe, a naša uloga kao partnera u ovom projektu, dakle istraživanje tržišta rada što se tiče ovaj zapošljavanja ovih tehničkih kadrova koje se obrazuju na Strojarskom fakultetu i tu obvezu mi ćemo savjesno izvršiti kao i sve obveze koje smo do sada preuzimali partnerskim sporazumima. Jedan od partnera je Hrvatska gospodarska komora, Županijska komora Slavonski Brod. U sklopu projekta je osnivanje Centra za cjeloživotno učenje, gdje će i zaposlenici u tvrtkama iz metalo-prerađivačkog sektora sigurno pronaći svoj interes za uključivanje, jer znamo da bez konstantnog ulaganja u ljudske potencijale nemoguće je jednostavno očekivati i osobno napredovanje i opstanak tvrtki iz bilo koje djelatnosti, a pogotovo iz metalo-prerađivačke djelatnosti. Preostali partneri Strojarskog fakulteta u ovom projektu su Industrijski park, Nova Gradiška, Centar za tehnološki razvoj i Institut za razvoj obrazovanja iz Zagreba. Provedba traje 15 mjeseci, a prva sljedeća aktivnost je motivacijska radionica za sudionike u projektu.